Dobar dan, moje ime je Nelly. Ispred nas je novi Tiguan 2.0 dizelski motor sa 195 konjskih snaga sa pogonom na sva 4 kotača u airline paketu opreme. Vozilo ima Matrix prednja svjetla, prednje senzore, 20 sola kotači, električno preklopiva i grijana vanjska osvrtna zrcala, crni krovni nosači. Također vozilo ima dodatno zatamljeno stražno staklo. Sa stražne strane vozila imamo stražnja LED svjetla, stražne senzore kao i kameru za vožnju natrag. Električno otvaranje i zatvaranje prtljažnika. Prtljažni prostor. Stražnja klupa je preklopna. Također vozilo ima sakrivenu kuku. Unutrašnjost vozila. Vozilo ima ambijentalno osvjetljenje. Električno podesiva sjedala. Digitalni kokpit. Dodirni ekran. Kožna oprema. Grijanje prednjih sjedala. Dodatno vozilo ima panoramski krovni otvor. Za više informacija o ovom vozilu slobodno se obratite u Autozubak Velika Gorica.